Svaki put kad vlada Sjedinjenih Američkih Država pokuša usporiti uspon Kine, to im se obije o glavu i dugoročno donosi uspjeh Kini. Godine 2019. vlada Sjedinjenih Američkih Država stavila je Huawei na crnu listu, s konkretnim ciljem da uguši najveću kinesku tehnološku tvrtku. Ali Huawei se vratio jači nego ikad, izgradivši vlastite čipove, vlastiti operativni sustav i vlastiti AI ekosustav, a danas posluje u više od 170 zemalja i opslužuje više od 3 milijarde ljudi diljem svijeta. Godine 2022. vlada Sjedinjenih Američkih Država zabranila je izvoz najnaprednijih Nvidia AI mikročipova, u nadi da će pobijediti u utrci za umjetnu inteligenciju. Ali samo 2 godine kasnije kineski developeri šokirali su Silicijsku dolinu lansiranjem DeepSeeka, naprednog modela za učenje jezika koji je otvoreno koda razvijen za 1/20 troška u odnosu na OpenAI, a proizveo je rezultate iste kvalitete. A sada, 2026. godine, imamo najnoviji kineski proboj, koji je ponovno bio inspiriran pretjeranom kontrolom vlade Sjedinjenih Američkih Država. Ovo je kinesko superračunalo Lion-Shine, koje je upravo postalo najbrže superračunalo na svijetu, pretekavši SAD po prvi put od 2017. godine. Ali prava priča nije samo brzina, već način na koji je Kina to postigla. Kina je ponovno prkosila svim očekivanjima. Pronašla način da zaobiđe američke sankcije i izgradila cijelo ovo superračunalo koristeći domaće mikročipove i isključivo kinesku tehnologiju. I vjeruj mi, novo kinesko postignuće moglo bi promijeniti cijelu budućnost AI utrke između Sjedinjenih Država i Kine. Kineski Lion-Shine postigao je brzinu računanja 20% veću od svog američkog konkurenta, jer su kineski inženjeri uspjeli napraviti nešto što dosad nismo vidjeli sa superračunalom. Umjesto da se oslanja na GPU-ove, specijalizirane čipove koje proizvode tvrtke poput Nvidia i AMD-a, Lion-Shine koristi CPU-ove sa specijaliziranim sklopovima ugrađenima u njih za izvođenje izračuna u stilu GPU-a. Novi kineski superračunalo sadrži gotovo 40 miliona računalnih jezgri u samo 90 hardverskih ormara, što inženjeri dosad nikada nisu vidjeli u superračunalu. Američka vlada nikada neće zaustaviti kineski inženjere da izumljuju. Mislim, samo pogledajte ovaj fascinantni grafikon koji prikazuje zemlju podrijetla. 20% najboljih svjetskih AI istraživača, Kina čini gotovo polovicu najboljih AI istraživača na svijetu. I sada možete razumjeti zašto Jensen Huang želi prodavati svoje Nvidia proizvode Kini. On zna da se budućnost umjetne inteligencije upravo sada razvija u Kini. Ali sada dopustite da vam pokažem točan trenutak kada je kineska umjetna inteligencija pobijedila američku umjetnu inteligenciju. Coinbase, koja je jedna od najvećih javnih kripto kompanija na svijetu, upravo je napustila OpenAI i Anthropic te prešla na kineske modele s otvorenim težinama od GPU-a i DeepSeeka. Razlog za to je nevjerojatno jednostavan. Kineski AI modeli mogu izvoditi potpuno iste izračune kao i njihovi američki pandani, ali to rade uz djelić troška. Kada je Coinbase koristila američke AI modele, njihov trošak za taj radni zadatak iznosio je $4.811. Ali izvođenje potpuno istog radnog zadatka preko kineskog GPU-a koštalo je tvrtku samo $544. Koja tvrtka na svijetu ne bi htjela platiti 1/9 cijene za potpuno istu razinu usluge? Samo poslušajte ovo izvješće CNBC-a dok američkim investitorima prenose vijest da će naš AI balon vrlo brzo puknuti. Najnoviji model tvrtke GPU zove se GLM 5.2, dolazi iz Kine. Sletio je s velikim odjekom u Silicijskoj dolini, nadmašivši sve druge modele otvorenog koda, gotovo dostižući vodeće američke modele za samo djelić cijene. Programeri, oni masovno dolaze. Otvoreni Open Rider token. Promet pokazuje puno brže usvajanje za GLM 5.2 nego što je to bio slučaj s lansiranjem DeepSeek V4. GLM 5.2. Ovo je drugačije. Izuzetno je snažan u agentičkom radu, a to je ključno. Na jednom agentičkom testu udaljen je samo 1% bod od Opus 4.8 i to za petinu cijene. Opus 4.8 je najmoćniji dostupni model tvrtke Anthropic. Dakle, u osnovi dobivate gotovo istu snagu za samo djelić cijene. I to dolazi u vrijeme kada skupi AI već troši budžete. To je zaista težak kompromis koji poduzeća i tvrtke iz Fortune 500 teško mogu ignorirati. Vidite, Coinbase je bila prva američka tvrtka koju smo vidjeli da je napravila jednostavnu računicu i odlučila se prebaciti na kineske AI modele. I kako ovaj izvještaj CNBC-a detaljno opisuje, jeftini AI bi mogao poremetiti IPO-ove OpenAI-a i Anthropica jer se usvajanje već mijenja, a kineski modeli zauzimaju sve veći udio u AI prometu poduzeća. Sada, evo jedne statistike koja će vas iznenaditi. 45% poduzeća sada troši $100,000 mjesečno na AI, što je porast od 20% u odnosu na prošlu godinu. I svaka od tih tvrtki je samo jednu kvartalnu reviziju budžeta udaljena od napuštanja američkih AI platformi. Iskreno, ovo me jako podsjeća na Trumpov neuspjeli carinski rat s Kinom. Prošlog travnja Trump je odlučio napasti kinesko gospodarstvo i uveo carine na kineski uvoz, koje su u svom vrhuncu dosegle nevjerojatnih 145%. Trumpovo razmišljanje bilo je prejednostavno. Mislio je da će ako uvede tako visoke carine na kineski uvoz,
prisiliti američke tvrtke da napuste kinesku proizvodnju i vrate svoje tvornice u Sjedinjene Države. U teoriji to bi stvorilo proizvodni procvat u SAD-u. Milioni novih radnih mjesta mogli bi nastati u američkom gospodarstvu, ali to je funkcioniralo samo na papiru. U stvarnom svijetu, američke tvrtke poput Apple-a i Nike-a desetljećima su gradile specijalizirane opskrbne lance diljem Kine i nema šanse da bi američke tvrtke mogle priuštiti povratak svojih tvornica u SAD i pritom ostati profitabilne. Na kraju je Trump odustao od svog carinskog rata protiv Kine i tiho se povukao, nikada ne priznavši poraz, ali također nikada nije postigao ništa svojim neuspjelim carinskim ratom. I sada se ista logika primjenjuje na industriju umjetne inteligencije. Kao što sam spomenuo na početku videa, vlada SAD-a zabranila je izvoz američkih AI čipova, ograničila pristup težinama modela, stavila Alibaba i Baidu na crnu listu kao kineske vojne kompanije, a prošlog mjeseca zabranila je vodeći model tvrtke Anthropic svim stranim državljanima na svijetu. Ali kineski laboratoriji su odgovorili izgradnjom jeftinijih i učinkovitijih modela, te su ih ponudili po cijeni koja je 9 puta niža od američke alternative. Anthropic je samouvjereno podnio zahtjev za IPO s ciljem izlaska na burzu u listopadu. S procijenjenom vrijednošću od 965 milijardi, OpenAI je nekoliko dana kasnije slijedio njihov primjer s vlastitom povjerljivom prijavom. Ali tu je problem. Obje su tvrtke izgradile svoje financijske modele na pretpostavci da mogu nastaviti naplaćivati poslovnim korisnicima cijene koje su 9 do 33 puta veće od onih koje kineski konkurenti naplaćuju za isti zadatak. Nema šanse da će ovo dugoročno funkcionirati. I ove američke AI tvrtke sada će morati smanjiti svoje cijene kako bi konkurirale kineskim AI platformama. Zapravo, samo poslušajte što je izvršni direktor Anthropica rekao američkim zakonodavcima ovog tjedna. Mislim da razvoj open source modela ide vrlo opasnim putem. Ako se taj put nastavi, mislim da bismo mogli doći do vrlo opasne situacije. Kada kontrolirate model i implementirate ga, imate mogućnost nadzirati njegovo korištenje. Možda će ga netko u jednom trenutku zloupotrijebiti, ali tada možete promijeniti model. Možete ukinuti pristup korisniku. Možete promijeniti što je model spreman učiniti, ali mislim da ovdje govorimo o nečemu malo drugačijem, a to je nekontrolirano puštanje većih modela od strane puno većih entiteta koji plaćaju desetke ili čak stotine milijuna dolara za njihovu obuku. Mislim da bismo to trebali smatrati malo drugačijom kategorijom i njihove obveze staviti u malo drugačiju kategoriju. Dopustite mi da tu poruku objasnim jednostavnim riječima. Direktor Anthropica zapravo traži od američke vlade da zabrani njegove konkurente i cilja na kineske open source modele. Ali kao što sam dokazao s brojnim primjerima, svaki put kad SAD krene tim putem pokušaja zabrane konkurencije, to završi potpunim neuspjehom i na kraju će im se obiti o glavu. Za malo konteksta, poslušajte ovaj citat futurista Daniela Jeffriesa, koji savršeno opisuje situaciju između SAD-a i Kine. Slijedimo staru kinesku strategiju, autoritarnu, zatvorenu, kontroliranu, temeljenu na strahu. A Kina slijedi staru američku strategiju, otvorenu, široko rasprostranjenu, poduzetničku, kapitalističku. Ne treba biti genij da shvatiš tko pobjeđuje. Bolje nam je da brzo promijenimo smjer. I on je u pravu, jer Sjedinjene Države moraju se probuditi i početi planirati kako će se natjecati s Kinezima, jer je predsjednik Xi vrlo jasno dao do znanja kojim će putem Kina ići u budućnosti. Bloomberg je ovog tjedna izvijestio da će Kina sada uvesti podučavanje umjetne inteligencije na svim razinama obrazovanja, u sklopu novog tehnološkog zamaha koji dolazi izravno od kineskog predsjednika. Ranije ovog tjedna Kina je najavila novi 5-godišnji plan koji će umjetnu inteligenciju učiniti ključnom vještinom za svakog kineskog učenika na svim razinama obrazovanja. I ovo je velika stvar, jer smo kroz povijest vidjeli da Kina vrlo uspješno pokreće konkretne 5-godišnje planove i postiže značajan uspjeh. Zapravo, ako pogledamo kinesko gospodarstvo i njegov udio u svjetskom BDP-u tijekom posljednjih 25 godina, vidjet ćemo značajan rast koji je Kina postigla, dok Sjedinjene Države bilježe pad svake godine od 2000 godine. Zapravo Indija, jedna od najbrže rastućih ekonomija na svijetu, ostaje konkurent koji najvjerojatnije može izazvati status Amerike kao druge svjetske sile. Budućnost naše globalne ekonomije je Kina, jer svijet izvan SAD-a sve više vozi kineska električna vozila, pretražuje internet na kineskim pametnim telefonima i napaja svoje domove kineskim solarnim panelima. Ali Kina će također postati glavni pružatelj AI modela za američke tvrtke. Pogledajte samo kako su neke od najvećih svjetskih kompanija već započele tu tranziciju. Već sam spomenuo veliki zaokret Coinbase-a, ali što kažete na to da Shopify prelazi na Qwen AI platformu Alibaba? Airbnb i Uber Eats također su krenuli istim putem, zajedno s njemačkim Siemensom i čak Microsoftom, jednim od temelja američke tehnologije. Sada testira kineski DeepSeek verziju 4 koja je objavljena u travnju. Još jednom, dopustite mi da podijelim s vama uvide jednog od izvršnih direktora američkih AI tvrtki. Ovo je Alex Slavoni, koji vodi Nansen AI i kaže: nikada nisam očekivao da će Kina pobijediti u AI ratu meke moći. Dario i Sam, koji su direktori Anthropica i OpenAI-a,
Koriste svoje vrijeme na televiziji govoreći o tome kako će AI uništiti radna mjesta. U međuvremenu, kineski laboratoriji objavljuju jeftine modele i osvajaju open source zajednicu. Nisam ovo očekivao. A da biste stekli uvid u to kako Kina mijenja budućnost umjetne inteligencije, poslušajte ovo fascinantno izvješće Šanghaja, koje pokazuje da Kina ne samo da razvija najbolje AI modele na svijetu, već i šalje obrađene tokene u inozemstvo putem podmorskih kabela. Ovo je prava prekretnica. Podatkovne tvrtke u kineskoj provinciji Guangdong na jugu zemlje bave se novom vrstom vanjske trgovine, izvozeći digitalne tokene. Token je najmanja jedinica mjerenja koja predstavlja riječ ili dio riječi, a koju veliki AI modeli koriste za obradu teksta. Izvoz tokena uključuje korištenje domaće računalne snage i slanje obrađenih rezultata u inozemstvo putem podmorskih optičkih kabela. Ove godine, s porastom potražnje za AI-em u inozemstvu, posao izvoza digitalnih tokena doživio je brz rast. Povećali smo naš dnevni izvoz tokena u inozemstvo sa 100 milijuna na više od 10 milijardi i taj broj i dalje raste. Podaci pokazuju da je 2025. godine dnevni broj zahtjeva za tokenima u Kini eksponencijalno porastao s više od 1 bilijuna na početku godine na 100 bilijuna do kraja godine. Wow, u samo jednoj godini potražnja za tokenima u Kini porasla je s 1 bilijuna na 100 bilijuna. I vjeruj mi, ovo je tek početak kineske dominacije u industriji umjetne inteligencije. Svi vi pratite ovakve kanale jer izvještavamo o pričama koje glavni mediji propuštaju. Ali kao što sam objasnio tijekom današnjeg videa, Kina oblikuje budućnost i to radi na način koji se jednostavno više ne može ignorirati. U budućnosti će Kina moći ponuditi svijetu jeftinije, brže i učinkovitije AI modele. I ne treba biti genij da bi se shvatilo da će potrošači uvijek odabrati ono što je najpovoljnije.